mediteranskim, svuda je, norme kažu da se bilo koja tretirana tuna mora prvo zamrznuti 24 sata na minus 20 stupnjeva tek onda koristiti. Znači ja sam sad prošli tjedan bio u Italiji, znači imali smo isto tako neke radove tune, znači sva tuna je svježa, zamrznuta. Je to, znači, to je znači istina, to nije, to, nije, to govore zadnje vrijeme za sve namirnice, da svaka namirnica treba proći određenu tajming gleda. Za plavu ribu svakako, za, pogotovo za tunu i za bilo koje tuna koje, koje, odnosno bilo koja svježa riba koje, koja, koja će se ješti kao svježa. Bez obzira je to komarč od pola kila ili gof ili tuna. Znači sve, ja bi se samo nadovezao na ovo što ste rekli, znači histamin, ako se razvio u tunu, mesu, da. Njega više ne ubija niti temperatura, niti, niti frizer. Znači ako se on već razvio, znači cilj je da ta tuna što prije ode u led, da se on ne razvije. Jer ako se razvio, gotovo je, vi možete staviti u hladnjak, i iće spremiti, vi ćete se otrovati. Isto tako vi možete spremiti na grilu, na ne znam kojoj temperaturi vi ćete se otrovati, ako, znači, najbitnije je prvo postupanje, spriječi. Znači, spriječi. Spriječi ga se razvijem. Ako se spriječi, onda nema problema.